Ja sam Željko Jančić-Zec, autor fotografija Memories. Radi se o crno-bijelim fotografijama većeg formata koje su nastale 2015. i 2016. godine. Vratio bi se u 2013. jako daleko, gdje je moj ciklus Kult diva, koji sam prikazao u Guvernerovoj palači. Nastavak tog ciklusa je ciklus Memories. Neke fotografije koje su ostale nisu bile jednostavno uvrštene u taj ciklus, prešle su u ovaj, ali u to vrijeme nisam znao što s njima raditi. I onda je jednostavno kroz dugačak proces, mogu reći 2014. 2015. došlo do ideje sjećanja kroz taj ljudski faktor, to jest ženski lik ili ženski karakter. Radi se o preklapanju fotografija, o montaži fotografija, gdje sam ja već nekako i prepoznatljiv, ovo je neki moj četvrti ili peti ciklus. Snimano je na području Kvarnera, gdje su meni zanimljive i nekako bude moja sjećanja neke lokacije. Ja pristupam fotografiji na jedan, rekao bi, filmski način ili čak možda i teatralan način i u odnosu sa modelima i u radu, a i sam prema sebi istraživajući lokacije na kojima ću kasnije fotografirati. Dosta često, jer ja sam također multimedijalni umjetnik, pa onda jednostavno dosta široko gledam na stvar. Dosta često na lokacijama koje pronađem snimam i kratke videofilmove. Jedna anegdota u stvari, jedna zanimljiva stvar, kako je u stvari i ciklus razvio se. Poslao sam 2016. godine jednu fotografiju koja se zove You Are Always On My Mind, koja je izabrana u New Yorku u jednoj galeriji i prikazana je sa među, ne znam, 20-ak umjetnika slikara. Ta fotografija je fotografirana na otoku Rabu. Gradonačelnik i ljudi koji vode poglavarstvo doznali su tu informaciju i rekli su kao: zašto nas nisi obavijestio da je naš otok prezentiran u New Yorku i izabran među toliko i toliko umjetnika. I onda sam jednostavno i realizirao uz pomoć otoka Raba, to jest poglavarstva Raba i ciklus Memories. Vrlo je široko polje mog djelovanja. Ja sam medijski, likovni i izvedbeni umjetnik. Tako da se meni to sve nekako isprepleće i da uvijek je nešto novo, uvijek se nešto novo dešava. Sada radim na jednom novom likovnom ciklusu. Dosta se radi, zadovoljan sam.